Draga braćo i sestre, nalazimo se ispred Medlisa islamske zajednice Brčko. S nama je glavni imam Mustafa Efendija Gobelić. Medlis islamske zajednice Brčko je u punoj mobilnosti. O čemu se radi, Efendo? Mi smo ovdje nevolju sa poplavama imali u tri talasa. Prvi talas je uslijedio u srijedu i četvrtak kada su se izlile rijeke Brka i Tinja. Brka je poplavila nekoliko naših sela, Palanku, Brku, Brod, rijeke i tako dalje. Zatim je uslijedio plavni talas rijeke Save koji je poplavio ovdje dio grada uz obale rijeke Save i ovdje centralnu zonu grada u koja dakle je u slivu rijeke Brke, jer je podignut nivo rijeke, Sava je podigla nivo rijeke Brke i ova evo treća nevolja nakon pucanja nasipa u Kopanicama gdje se rijeka Sava izliva u ovom zapadnom dijelu distrikta. Zatim, pored ova tri plavna vala koja su slijedna pod Brčkog distrikta, veliki broj ljudi iz Gunje nakon pucanja nasipa na lijevoj obali Save je prešao u Brčko i prema našoj evidenciji, a ona se stalno mijenja i dopunjava, mi imamo trenutno 347 članova porodica evidentiranih ovdje na području Brčkog distrikta. Vjerujemo da je taj broj mnogo veći, čak i duplo veći i vjerujemo da će mnogi se nama prijaviti sutra i narednih dana. Mi smo se dakle ovdje maksimalno angažirali, organizirali smo dežurstvo 24 sata, svi smo ovdje evo do predveće, a onda ostaje svaku noć po jedan imam ovdje za dežura. Do sada smo distribuirali više od 100 paketa humanitarne pomoći. U proteklim danima smo mi sami razvozili tu humanitarnu pomoć. Već danas nam dolaze ljudi iz porodica koje su ugrožene i ovdje im mi distribuiramo humanitarnu pomoć i očekujemo da će i narednih dana ljudi biti potrebni za ovom vrstom naše aktivnosti. Evo mi smo pripravni da nastavimo s ovim aktivnostima dokle god bude potrebno, a vjerujemo da će dakle biti potreba za zbrinjavanjem ljudi još duži period. Vi ste se samo inicijativno organizovali. Šta je sa pomoći sa strane? Dakle, mi smo se organizovali samo inicijativno, ali i prema instrukcijama Rijasta islamske zajednice i našeg reisul uleme, koji je dao nalog da se na području svih mežlisa formiraju operativni štabovi. Što se tiče pomoći sa strane, vi ste prvi koji su nam ovdje poslali pomoć. Dakle, nama, mežlisu islamske zajednice, mi smo čak u nedjelju odvezli 5 kombija pomoći u Janju i Bijeljenu, međutim, tada nismo imali priliv ovog stanovništva iz Gunje. A evo sada, kao što sam kazao, imamo nekoliko stotina ljudi iz Gunje. O njima se nastojimo maksimalno brinuti. I već nam je dragocjena pomoć sa strane, budući da smo u dobroj mjeri mi zahvatili naše resurse. Naravno, nismo ih iscrpili. I evo, pozivamo sve one koji su mogućnosti da dio humanitarne pomoći usmjeri prema nama. Naravno, ima mnogo ugroženijih područja i neka ljudi vode računa o prioritetima, ali evo imamo i mi sada ovdje dobar dio ljudi o kojima treba brinuti i mi se nastojimo adekvatno brinuti o njima. Efendija, da vas sama nagradi i dadne vam još snage da uspijete do kraja ovom svom angažmanu. Hvala i vama i mi se držimo uvijek devizije da musliman treba postupiti u svakom trenutku na muslimanski način. Hvala.